Pročitat ću pjesmu Bojana Krištofića pod nazivom Jezik. Uredna fraza. Nije znao držati jezik za zubima. U njegovom slučaju nije bila puka etiketa. Naprotiv, toliko je držao do sposobnosti govora da bi se lako odrekao drugih dijelova tijela, samo kako bi je zauvijek zadržao za sebe. Zaista, bilo je moguće da od njega za života ostane samo glava. Na primjer, nakon kataklizme, dok se još tjednima krio, uljez u nozi nije mu dao mira. Progovorit ćeš iznova jasno, zaprijetio je. Jedino ako me pustiš sam da s tvojom nogom odem u veliki svijet, pa onda pričaj koliko te volja. Pitaj. Kako? Pitaj zašto? Pitaj zbog čega odrasle s kravatama i debelim naočalama koji tvoju braću po krevetima šalju čas na oštru, čas na glatku stranu. Svoje pravo da zaurlaš kad je i žena u crnom postavila pitanje. Pošteno si platio lijevom nogom, a svaki idući krik otvorit će mjesto i za desnu i za prednju i za stražnju, sve dok tvoj glas ne postane poput radio stanice u daljini. Neuništiv, no ipak nejasan, istodobno prodoran i nedostižan. Želiš li da bude tako? Želiš li da svi znaju tvoj jezik ili mirno govoriti u mraku?